danas ćemo razgovarati sa gospodinom Željkom Radićem, dugogodišnjim voditeljom restorana Kornac smještenog u centru Beča, koji svojom dalmatinsko-istarskom kuhinjom već skoro 30 godina privlači goste iz cijelog svijeta. Evo, gospodine Radiću, lijep pozdrav vama, nadam se da ste dobro u ovim teškim vremenima. Prije svega volio bih da ovaj razgovor vodimo u neka bolja, ljepša vremena, no eto, okolnosti su takve kakve jesu. Hvala i vama i slušateljima i čitavcima koji budu pratili ovaj portal sve skupa. Evo, stvarno su teška vremena i u kojima se moramo svi sada i sabrati, naći, vidjeti šta iz ovoga povući najbolje što možemo i u nekom dobrom smjeru pokušati krenuti dalje. Gospodine Radiću, evo, kao što ste i sami rekli, živimo u nekim novim teškim vremenima na koje nismo dobro možda bili ni pripremljeni. Gotovo čitava austrijska ekonomija je u svojevrsnoj hibernaciji, ali ja se ne mogu oteti dojmu da su nekako ugostiteljski i hoteljerski sektor najviše pogođen ovom trenutnom situacijom, te da mnogih od njih, nažalost, možda i neće moći preživjeti ovu krizu. Pitam sad vas, kao dugogodišnjeg uspješnog ugostitelja, kako se zapravo ova situacija vezana za koronavirus odražava na ugostiteljstvo i ugostiteljski sektor? Pa čujte, jako teško. Mislim, sve čovjek može proći. Ja sam imao faze kad mi je bilo u privatnom mom dijelu i u Hrvatskoj i poplava i ovdje u Beču i požara i svega i sve to čovjek predgleda uz neke sankcije i mjere koje je mogao preko osiguranja i bilo čega provući. Ali ovo je jedna druga faza života. Ovo je nešto novo što nikad se nije dogodilo u suštini. Ovo je nešto što za sve te ugostitelje, sve te ljude, čak ne samo ljude koji su vlasnici, nego radnike, djelatnike koji su bili sa nama, jedna jako teška situacija iz koje se neće moći tako na brzinu se sve povući kao što je bilo prije, da će se to preslikati i da će to krenuti odjednom. Vrijeme će biti potrebno za sve skupa organizirati, za sve skupa sa državom, za sve skupa sa samim djelatnicima, sa svojim financijskim sredstvima. Zaista jedno jako teško vrijeme u kojemu će trebati dosta odrisanja i kao neki novi životni start gdje će trajati jedno poduže vrijeme dok ljudi to sve skupa prihvate. Čitamo evo stalno kroz austrijske medije, evo i mi se trudimo prenijeti situaciju što je realističnije moguće. Austrijska vlada i grad Beč nas stalno najavljuju neke oblike, neke vrste pomoći. A očekujete li vi određenu pomoć? Jeste li možda neki vid pomoći već dobili od države i od grada Beča? Ja sam više kao voditelj na jedan drugi način, postoje partneri koji vode sada objekate, ja sam menadžerski unutra jer oni su u udjelima i tako, ali sam još uvijek tamo prisutan. Moje viđenje je malo drukčije, da će to biti jednim dijelom koji neće biti tako upotpunjen u cijelosti, što je i nemoguće u cijelosti, ali vrijeme koje će se provesti kroz sve ovo neće biti lako provući te mjere i sve skupa nadoknaditi štetu, jer mnogi ljudi su u najmovima objekta gdje nema vlasništva, gdje su krediti, gdje su druge stvari još opterećenja koja jesu. Mislim da mali familijarni objekti gdje su familije radili, gdje su bili uključeni u to, da će se malo moći s time nositi na neki način, ali isto jako teško. Jer već vidim po čitanju i dojavama od mojih kolega da ima odustajanja, da ima zatvaranja, da ima jednostavno ljudi neće već u prvim mjesecima proći ono što su mislili da mogli i dalje gurati. Sad se trenutno, po mojim informacijama u Hrvatskoj, kako ocjenjujete ove mjere austrijske i hrvatske vlade u borbi protiv koronavirusa? Je li mislite da su one malo pretjerane ili je da je to nešto s čim se moramo pomiriti, s čim moramo živjeti? Mislim da rade to nekako djelomično, da ukazuju na jedan dio mjera koje su postavili, da će se sigurno događati još određene mjere koje će utjecati na sve to skupa, ali u suštini mislim da to neće biti one striktno prave mjere koje bi odgovarale malom poduzetništvu da bi se ono održalo i da bi ono moglo opstati na ovaj način. Ako ne budu zaista radili na dobrim mjerama, bit će katastrofalno za kompletno, sad kažem, od gastronomije i ugostiteljstvu, a tako i cijelo malo poduzetništvo, a tako i ovo ostalo. Znam da su sada manje više svi vlasnici ugostiteljskih objekata prepušteni onako kako se kaže na sami sebi. Je li postoje neke mjere koje bi mogli ugostitelji sami od sebe poduzeti da bi se snašli ovim teškim vremenima?
slušajte, svi oni koji su imali neke određene zalihe konta ili nešto da mogu mjesec, dva, a to su maksimalno te mjere koje su ljudi imali nekako po svojim zalikama. Jer i to samo ugostiteljstvo, nije to sa nekim saldom gdje vi imate na okupu jednu hrpu novaca pa onda raspolažete. Uvijek su ljudi išli dalje, ulagali u nove stvari, u nove strukture i tako. Tako da je jako teško reći da će se ljudi s time moći održati i sačuvati sa tim mjerama. Bitno je da tu malo bude razumijevanje i banaka, da banke uskoče sa svojim načinom financiranja na odgode, plaćanje glavnica, kamata i sve ostalo što pripada kroz sve to skupa, da bi se olakšalo možda na jedan način, ali slijed svega će trajati po nekom mom viđenju i strukturi rada koji sam obavljao između godine i 2 dana. Zahvaljujem vam na ovom iscrpnom odgovoru. Još onako jedna stvar, je li 30 godina već vodite restoran, bili ste i dijelom i vlasnik, vjerujem, kako državate vezu sa svojim klijentima? Ja sam siguran da puno njih nedostaje restoran Kornati. Je li postoji neki način, jel vam se javljaju i jel imate neku poruku za sve njih? Pa u svakom slučaju imamo i našu Facebook stranicu, oglasujemo se preko naših mailova i svega ostalog, pratimo sva događanja šta ide, a u biti se najčešće javljamo preko Facebooka i osobni kontakata koje imamo, nekako gledamo u svakom segmentu, nekome čestitati rođendan, javi se i sve ostalo šta je moguće sad u ovoj situaciji. Bitno bi bilo da još malo na bazi nekog hrvatsko-austrijskog društva i nečeg ovako kao što vi sada vodite cijeli program u hrvatskoj zajednici, znači malo više zbližete taj cijeli odnos svega toga i da se ljudi malo sad saberu, da se između sebe pronađu. Nema sad, znate kako je bilo, uvijek malo svaki individualno potegnuo koliko je mogao. Međutim, sada treba stvarno i ono što nas je dragi Bog učio, da se malo više ljudskosti, više tog druženja, više davanja, više energije koja prije nije bila prisutna. Znači sada je nekako sve okrenuto u drugom smjeru, a i to će proći. Vjerujem da će taj narod i ta sloga i ta volja i želja, da će sigurno doći do jednog boljeg boljitka i da će biti bolje u budućnosti. Gospodine Željko, ja vam s ovim putem još jednom zahvaljujem, a poštovani čitatelji i gledatelji Croativa, bio je to gospodin Željko Radić, dugogodišnji voditelj poznatog ribljeg restorana Kornati, smještenog u samom centru Beča. Hvala lijepo.